Još jedna stvar koju je važno zapaziti. Gospodin ima posebno vrijeme za početak svog kraljevstva. Posebno vrijeme prema tome u kojemu će njegovo izabrano novo stvorenje biti izabrano i pripremljeno za njegovu službu. I očigledno je bilo dio njegovog plana da posebno svjetlo svijetli na početku i na završetku tog razdoblja. Apostol to nagovještava kada ukazuje na nas koji dotičemo krajeve vremena. 1 Korinčanima 10.11. Put, istina i život prvo su bili manifestirani kod preklapanja židovskog i evanđelskog doba. U međuvremenu su došli mračni srednji vijekovi i sada, kod preklapanja vremena evanđelskog i milenijskog doba, svjetlo svijetli kao nikada prije, na stvari nove i stare. Dok je za pretpostaviti da je onima koji su bili u skladu s Gospodinom na početku doba bilo dano posebno svjetlo i da će takvi sada na kraju doba biti povlašteni sa svjetlom sadašnje istine, da bi njome bili posvećeni, mi ne smatramo da je ista mjera svjetla bilo neophodna za posvećivanje tijekom stoljeća u međuvremenu, od kojih su neka poznata kao mračni srednji vijek. Nije za pretpostaviti da se je Gospodin ikada ostavio bez svjedoka, koliko god oni možda bili ignorirani na stranicama povijesti. Međutim, mi gledamo na to da ih se je ignoriralo zbog njihove relativne nepoznatosti i što nisu bili u kontaktu i u suglasju sa velikim antikršćanskim sistemima, čak i ako su neki od njih možda bili u tim sistemima. Stoga Gospodinov poziv koji je primjenjiv sada jasno pokazuje da bismo mi trebali očekivati naći mnoge od Gospodinovog naroda zbunjene i smetene sektarianizmom u Babilonu. Pade Babilon veliki, izađite iz nje, narode moji, da ne budete sudionici grijeha njezini i da ne primate od njezinih pošasti, Otkrivenje 18. poglavlje, 2. i 4. redak. Napravivši tako površan pogled na crkvu i njenu ograničenu povijest, idemo sada malo detaljnije razmotriti crkvu koju je prvobitno bio uspostavio naš Gospodin. Kao što postoji samo jedan duh Gospodinov, kojega svi koji su njegovi moraju imati, tako postoji samo jedna glava i središte crkve, naš Gospodin Isus. Međutim, mi moramo imati na umu da je on u svem svom dijelu otvoreno priznavao svog oca i da je u skladu sa njegovim vlastitim iskazom njegovo dijelo bilo izvršeno u očevo ime, očevim autoritetom. Svaka sadnica koju nije zasadio moj otac nebeski iskorijenit će se, Matej 15.13. Prava crkva, novo stvorenje, očeva je sadnica. Naš Gospodin kaže, ja sam pravi trs, vi ste mladice i moj je otac vinogradar. On kasnije ističe da postoji loza zemaljska, nominalna crkva, lažna crkva koja nije očeva sadnica i koja će biti iskorijenjena. Plod pravog trsa je ljubav i on je dragocjen ocu, ali plod loze zemaljske je sebičnost u različitim oblicima i na koncu će biti sakupljen u veliki tijesak gnjeva Božjeg u vrijeme velike nevolje s kojom će ovo doba završiti. Evanđelje po Ivanu 15. poglavlje 1. do 6. redak i Otkrivenje 14.19. Svaki je istraživač Biblije sigurno primijetio da naš Gospodin i apostoli nisu priznali nikakvu podjelu u crkvi i ignorirali su sve što je poput šizme i u činjenici i u imenu. Za njih je crkva bila jedna i nedjeljiva, poput njene jedne vjere, jednog Gospodina i jednog krštenja. Sa tog se stanovišta govorilo kao o crkvi,
crkvi Božjoj, crkvi živog Boga, Kristovoj crkvi, crkvi prvorođenih. I pojedinci u njoj bili su nazivani braća, učenici, kršćani. Sva su ta imena bez razlike bila korištena za cijelu crkvu i za najmanja okupljanja, čak gdje su dvoje ili troje, i za pojedince u Jeruzalemu ili Antiohiji ili drugdje. Raznolikost tih imena i njihova opća upotreba jasno podrazumijeva da nijedno od njih nije bilo namijenjeno biti pravim imenom. Sve je to samo bila ilustracija velike činjenice koju naš gospodin i njegovi apostoli stalno iznose u vezi crkve, eklesije, tijela, grupe, gospodinovih sljedbenika, da su oni njegovi izabrani, da dijele s njim križ i da sada nauče potrebne lekcije i da u budućnosti budu povezani s njim u njegovoj slavi. Taj se je običaj trebalo nastaviti, ali je bio promijenjen u mračnom srednjem vijeku. Kada se je zabluda razvila, s njom je došao sektaški duh i slijedila su naročita imena: Rimska crkva, Baptistička crkva, Luteranska crkva, Anglikanska crkva, Sveta katolička crkva, Veslijeva crkva, Kršćanska crkva, Prezbiterijanska crkva itd. To su obilježja tjelesnosti, kao što apostol ističe u prvoj poslanici Korinčanima, 3. poglavlje, 3. i 4. redak. I kako novo stvorenje izranja iz velike tame, koja je toliko dugo pokrivala svijet, ono postaje prosvjetljeno i po tom pitanju također. I zamjenjujući zabludu i nastupanje zla, ne samo da izlazi iz sektarianizma, nego odbija biti poznato sa tim nebiblijskim imenima, iako se spremno odaziva na bilo koje ili sva koja su biblijska. Razmotrimo sada temelje jedne crkve koju je gospodin ustanovio. 12 apostola janjeta. Apostol objavljuje da nitko ne može postaviti drugi temelj osim onoga koji je položen, Isus Krist, 1 Korinčanima 3.11. Na tom je temelju naš gospodin, kao očev predstavnik, počeo podizati svoju crkvu. I čineći to, on je pozvao 12 apostola, ne slučajno, nego planirano, baš kao što su 12 plemena Izraela, nije bilo 12 slučajno, nego u skladu sa božanskim planom. Ne samo da gospodin nije izabrao više od tih 12 apostola za taj položaj, nego on od tada nikada nije dao nikakovo odobrenje za ijednog više. Osim činjenice da je Juda, budući se je pokazao nedostojnim položaja među 12-oricom, otpao s tog mjesta i bio zamijenjen sa apostolom Pavlom. Mi primjećujemo sa kojom je brigom gospodin bdio nad apostolima. Njegovu brigu prema Petru. Molio se je za njega u času njegove kušnje i njegove posebne molbe njemu kasnije da hrani njegove ovce i njegovu janjad. Mi zapažamo također njegovu brigu za Tomu koji je posumnjao i njegovu spremnost da mu temeljito pokaže činjenicu o svom uskrsnuću. Od 12-orice on nije izgubio ni jednoga, osim sina propasti, i njegovo je odstupanje bilo već unaprijed poznato gospodinu i prorečeno u Svetom pismu. Mi ne možemo nisu u kojem smislu riječi priznati odabir Matije koji je zabilježen u dijelima apostolskim kao gospodinov izbor. On je nedvojbeno bio dobar čovjek, ali su ga 11-orica izabrali neovlašteno. Oni su bili dobili uputu da ostanu u Jeruzalemu i čekaju na dar odozgo kroz Sveti Duh na 50-nicu. I tijekom tog razdoblja čekanja i prije nego su bili obučeni u silu, oni su pogrešno bacali ždrijeb i izabrali Matiju da zauzme Judino mjesto. Gospodin ih nije prekorio za to nenamjerno miješanje sa njegovom pripremom, nego je jednostavno ignorirao njihov izbor
i u svoje je određeno vrijeme pokazao apostola Pavla, objavljujući on mi je izabrana posuda. I nadalje, mi imamo apostolovu izjavu da je on bio izabran od utrobe njegove majke biti posebnim slugom. I osim toga, da on nimalo ne zaostaje za glavnim apostolima. Galačanima 1.15 i 2. Korinčanima 11.5. Iz ovoga će se vidjeti da se mi nikako ne slažemo sa gledištima papinstva i protestantske episkopalne crkve i katoličke apostolske crkve i mormona, od kojih svi tvrde da broj apostola nije bio ograničen na 12 i da je bilo nasljednika od njihovog vremena koji su govorili i pisali jednakim autoritetom kao i prvobitnih 12. Mi to negiramo. I u dokazu zapazite kako Gospodin posebno izabire tih 12. Imajući na umu istaknutost broja 12 u svetim stvarima koje se odnose na taj izbor, i mi pokrivamo vrhunac ističući simboličnu sliku proslavljene crkve datu nam u Otkrivenju 21. poglavlje. Tamo je jasno ocrtan Novi Jeruzalem, simbol nove milenijske vladavine, crkve, nevjeste ujedinjene s njenim Gospodinom. I u slici je dana izjava, i to veoma izričito, da je 12 temelja grada dragocjeno i da su u 12 temelja bila napisana imena 12 apostola Jaganjčevih. Ni manje, ni više. Koji bi bolji dokaz mi mogli imati da nikada nije bilo više od 12 tih apostola Janjeta i da su bilo koji drugi, kao što apostol Pavao sugerira, lažni apostoli. 2. Korinčanima 11.13. Niti mi možemo zamisliti i koju potrebu za više apostola, jer mi još uvijek imamo tih 12 sa nama, njihovo svjedočanstvo i plod njihovog rada, u mnogo pogodnijem obliku od onih koji su ih imali osobno sa sobom tijekom njihove službe. Izvještaji o njihovim službama su s nama, njihovi izvještaji o Gospodinovim riječima, čudima i tako dalje. Njihova predavanja o različitim temama kršćanskog nauka u njihovim poslanicama su u našim rukama danas na veoma zadovoljavajući način. Te su stvari dovoljne, kao što apostol objašnjava, da čovjek Boži bude potpuno opremljen. Objašnjavajući stvar dalje, apostol je objavio: nisam propustio u potpunosti vam objaviti naum Boži. Što je više potrebno? 2. Timoteju 3.17 i Djela 20.27. Odmah nakon svojih 40 dana dubokog razmišljanja i ispitivanja od protivnika u pustoši i odredivši koji je ispravan način postupanja, naš je Gospodin počeo propovijedati evanđelje o dolazećem kraljevstvu i pozivati sljedbenike koji su bili nazvani učenicima. On je između tih učenika na koncu izabrao 12. Evanđelje po Luki, 6. poglavlje, 13. do 16. redak. Oni su svi bili iz staleža kojeg bismo mogli nazvati radničkom klasom. Nekoliko od njih su bili ribari i o njima je bilo objavljeno bez prijekora da su vladari shvatili da su to ljudi neuki i obični. Djela 4.13. Očito je da su 12-orica bili pozvani između učenika ili općenitih sljedbenika koji su se zalagali za Gospodinovu stvar i priznali ga bez da ostavljaju svoja svakodnevna zanimanja. 12-orica su bili pozvani postati suradnicima u službi evanđelja i izvještaj je da su oni napustili sve da bi ga slijedili. Evanđelje po Mateju 4. poglavlje 17. do 22. redak, Evanđelje po Marku 1. poglavlje 16. do 20. redak, 3. poglavlje 13. do 19. redak i Luka 5. poglavlje 9. do 11. redak. 70-orica koji su bili zaduženi kasnije nikada nisu bili priznati kao apostoli.
Luka nam daje poseban izvještaj o izboru 12-orice, obavještavajući nas da se je netom prije tog događaja naš gospodin povukao na goru u molitvu. Očigledno da se posavjetuje sa ocem što se tiče njegovog dijela i njegovih suradnika u njemu. On je ostao cijelu noć u molitvi i kada je svanulo, on si je pozvao učenike na grčkom matetes, oni koji uče, ili džaci. I od njih je izabrao 12 koje je također nazvao apostolima, na grčkom apostolos, što znači poslani. Tako su 12-orica bili obilježeni kao odvojeni i zasebni među učenicima. Evanđelje po Luki, 6. poglavlje, 12., 13. i 17. redak.